Glava 32. Poslije tih stvari, i pošto se one utvrdiše, dođe Senaherib, car Asirski, i uđe u zemlju Judinu i opkoli tvrde gradove i mišljaše ih osvojiti. A kad vidje Ezehija gdje dođe Senaherib i gdje se okrenu da udari na Jeruzalem, učini vijeće s knezovima svojim i s junacima svojim, da zatrpa izvore vodene koji bijahu iza grada i pomogoše mu. Jer se sabra mnoštvo naroda, te zatrpaše sve izvore i potok koji teče posred zemlje, govoreći: zašto kad dođu carevi asirski da nađu toliko vode? I ohrabri se, te ozida sav zid oboreni, i podiže kule, i s polja ozida još jedan zid, i utvrdi Melo u gradu Davidovu, i načini mnogo oružja i štitova. I postavi vojvode nad narodom, i sabra ih k sebi na ulicu, kod vrata gradskih, i govori im ljubazno i reče: budite slobodni i hrabri, ne bojte se i ne plašite se cara Asirskoga, ni svega mnoštva što je s njim, jer je s nama veći nego s njim. S njim je mišica tjelesna, a s nama je Gospod Bog naš, da nam pomože i da bije naše bojeve. I narod se osloni na riječi Ezehije, cara Judina. Potom Senaherib, car Asirski, dok bješe na Lahisu, sa svom silom svojom posla sluge svoje u Jeruzalem k Ezehiji, caru Judinu, i ka svemu narodu Judinu koji bješe u Jeruzalemu, i poruči: ovako veli Senaherib, car Asirski, u što se uzdate te stojite u Jeruzalemu zatvoreni? Ne nagovara li vas Ezehija da vas pomori glađu i žeđu, govoreći: Gospod Bog naš izbavit će nas iz ruku cara Asirskoga? Nije li taj Ezehija oborio visine njegove i oltare njegove i zapovjedio Judi i Jeruzalemljanima, govoreći: klanjajte se samo pred jednim oltarom i na njemu kadite? Da li ne znate šta sam učinio ja i moji stari od svih naroda na zemlji? Jesu li bogovi naroda zemaljskih mogli izbaviti zemlju svoju iz mojih ruku? Koji je između svih bogova onih naroda koji zatrše oci moji mogao izbaviti svoj narod iz mojih ruku, da bi mogao vaš Bog vas izbaviti iz moje ruke? Nemojte dakle da vas vara Ezehija i da vas tako nagovara, i ne vjerujte mu, jer ni jedan bog ni jednoga naroda ili carstva nije mogao izbaviti naroda svojega iz mojih ruku, ni iz ruku mojih otaca, a kamoli će vaši bogovi izbaviti vas iz mojih ruku. I još više govoraše sluge njegove na Gospoda Boga i na Ezehiju slugu njegova. A i knjigu napisa, ružeći Gospoda Boga Izraelova i govoreći na nj riječima: kao što bogovi naroda zemaljskih nijesu izbavili svojeg naroda iz mojih ruku, tako neće ni Bog Ezehijin izbaviti naroda svojega iz mojih ruku. I vikahu iza glasa judejski narodu jeruzalemskom, koji bijaše na zidu, da ih uplaše i smetu da bi uzeli grad. I govorahu o Bogu Jeruzalemskom kao o bogovima naroda zemaljskih, koji su dijelo ruku čovječih. Tada se pomoli toga radi car Ezehija i prorok Izaija, sin Amosov, i vapiše k nebu. I posla Gospod anđela, koji pobi sve junake i vojvode i knezove u vojsci cara Asirskoga, te se vrati sa sramotom u svoju zemlju. A kad uđe u kuću svojega boga, ubiše ga ondje mačem, koji iziđoše iz bedara njegovih. Tako sačuva Gospod Ezehiju i narod jeruzalemski od ruku Senaheriba, cara Asirskoga, i od ruku svih drugih, i čuva ih na sve strane. I mnogi donošahu dare Gospodu u Jeruzalem i zaklade Ezehiji, caru Judinu. I otada se uzvisi pred svim narodima. U to vrijeme razbolje se Ezehija nasmrt i pomoli se Gospodu, koji mu progovori i učini mu čudo. Ali Ezehija ne postupi prema dobru koje mu se učini, jer se ponese srce njegovo, zato se podiže na nj gnjev i na Judu i na Jeruzalem. Ali se ponizi Ezehija zato što se bješe ponijelo srce njegovo, i on i Jeruzalemljani, te ne dođe na njih gnjev Gospodnji za života Ezehijina. A imaše Ezehija vrlo veliko blago i slavu, I načini sebi riznice za srebro i za zlato, i za drago kamenje, i za mirise, i za štitove, i za svakojake zaklade, i staje za dohode od žita i od vina i od ulja, i staje za svakojaku stoku i torove za ovce. I gradove sazida sebi i imaše mnogo stoke i ovaca i goveda, jer mu Bog dade veoma veliko blago. Isti Ezehija zagati gornji izvor vode Gihona i pravo je svede dolje na zapadnu stranu grada Davidova i bijaše srećan Ezehija u svakom poslu svom. Samo kada dođoše poslanici knezova babilonskih, koje poslaše k njemu da raspitaju za čudo koje bi u zemlji, ostavi ga Bog da bi ga iskušao, da bi se znalo sve što mu je u srcu. A ostala djela Ezehijina i milosti njegove, eto to je zapisano u utvari proroka Izaije, sina Amosova, i u knjizi o carevima Judinim i Izraelovim. I počinu Ezehija kod otaca svojih i pogreboše ga više grobova sinova Davidovih i učiniše mu na smrti čast svi Judejci i Jeruzalemljani, a na njegovo se mjesto zacari Manasija, sin njegov.